drži kutiju. Hvala Doris, još jednom dobro večer svima. Hvala na dolasku, evo, kao što i znate i što ste dobili u pozivu, došli smo predati liste kandidata za predstojeće europarlamentarne izbore, gdje je lista sa naših 12 kandidata sa vrlo poznatim zvučnim imenima, nekih od kojih su ovdje sa nama. Što smo komunicirali cijelo vrijeme, dakle, nakon izvrsnih rezultata ostvarenih na parlamentarnim izborima, u jeku ovih silnih pregovora, razgovora, dinamika je htjela tako da vrlo brzo ulazimo u kampanju za europarlamentarne izbore. Kao što smo komunicirali, potrudit ćemo se i naravno pozvati birače da nas maksimalno podrže, još i bolje nego što su učinili prije koji dan, u srijedu, zbog jednog jednostavnog razloga, što je jasno, mislim, svima iz te podrške vidljivo da se zalažemo za demokršćansku Europu, onu Europu svojih korijena, onu pitomu, kulturnu, uključivu Europu, sigurnu Europu, razvijenu Europu i na kraju Europu koja je u velikoj mjeri odredila budućnost svijeta. Našu listu, odnosno, kao što sam rekao, će različiti profili i ljudi koji su manje više poznati, ali s jednim ciljem gdje i ističemo gospodina Stjepu Bartulicu, našeg međunarodnog tajnika, kao čovjeka kojeg vidimo, što je već vama i poznato, inače u diplomaciji, vanjskoj diplomaciji, ovaj put kao kandidata i budućeg europarlamentarca. Svi mi drugi ćemo mu apsolutno tu dati podršku, ali jednako tako voljeli bi da se dogodi tu značajna potpora, pa da osim činjenice da DP prvi put, Domovinski pokret prvi put postane europarlamentarna stranka, jednako tako voljeli bi vidjeti i drugog našeg člana sa liste da uđe u europarlament. Tako da, evo, toliko od nas pitanja. Gospodin Bartulica, ako hoće, može se... Izvolite, kažete. Možemo na domać teren, ako je gotovo. Što se mene tiče, može, ali evo, kažem, možeš se stijepiti i vratiti, ako hoćeš i... Evo, samo kratko. Evo, meni je velika čast da mogu isto se kandidirati na ovim izborima. Dugo se bavim ovim pitanjima, kako će Europa izgledati danas, sutra. Što se tiče ovih nedavnih izbora, htio bih još jednom zahvaliti svim biračima. Uspio sam ući još jednom u Sabor, to mi je velika čast i obećat ću svima još jednom da ću ustrajati u zastupanju onih načela i uvjerenja koje sam do sada jasno komunicirao. Evo, hvala Domovinskom pokretu na čelu sa kolegom Penavom na povjerenju. Biće dinamična kampanja, ovo je godina velikih odluka, izbora u Hrvatskoj, tako da veselim se još jednoj političkoj utakmici i tu sam za vaša pitanja. Hvala. Evo, izvolite. Možete, gospodine Penava, danas ste razgovarali sa SDP-om i sa Mostom, kakav je ishod i na kakvih približavanja stavova? Vrlo dobri razgovori, dakle, uvodni, početni, kako smo komunicirali, dakle, sve ono što je izlazilo ranije su bile jednostavno insinuacije, neka predviđanja, ali daleko od bilo kakvih dogovora, ozbiljnih razgovora, službenih razgovora. Mogu reći sa današnjim danom da je prvi krug tih razgovora za Domovinski pokret gotov, dakle, sa relevantnim čimbenicima na političkoj sceni u Hrvatskoj s kojima mi kanimo razgovarati. Razgovori su bili kvalitetni, kolegijalni, uljudni, razmjena, dakle, tih početnih stavova, postavki eventualnih ulaza i nekakvih mogućih razvoja situacija, tako da apsolutno mislim da je dobro da razgovaramo, bez obzira čak u odnosu na SDP i različitu nekakvu političku poziciju, jel, na sceni, ali definitivno s obzirom na vrlo neizvjestan kontekst sastavljanja buduće većine, dobro je da su te komunikacije otvorene, da pregovaramo, razgovaramo sa svima i da pokušavamo zapravo pronaći ono što je svako iz svog kuta, naravno svako sukladno svojim svjetonazorima, preferencijama, ali pronaći onaj najoptimalniji put za sigurnost Republike Hrvatske. Ali vidite sad već kojim ćete putem poći?
Ne, još je definitivno rano, znači mi smo komunicirali i ono što je definitivno postavka Domovinskog pokreta i evo nakon jučerašnje sjednice predsjedništva koju smo imali, izbore tumačimo na način da su građani rekli svoje, da su na neki način pozicionirali stranke kako jesu. Dakle, da je prvi HDZ sa grupacijom stranaka, da je drugi SDP, da je treći Domovinski pokret, četvrti Most, peti Možemo i onda manje stranke sa pojedinačnim mandatima. Detektirali smo to kao u određenoj mjeri s obzirom na okolnosti želju hrvatskih birača da izvrši određene korekcije smjera kojim Hrvatska ide, ali ne u jednoj radikalno značajnoj mjeri. To je nekakav put koji ćemo mi uvažavati, ali naravno poštujući sve ono što smo govorili u predkampanji, kampanji, poruke koje smo slali, dakle, vrlo jasno smo komunicirali što nam je prihvatljivo, a što je apsolutno neprihvatljivo. Tako da u tom smislu, jasno, uz te preduvjete ovisi o njihovom poštivanju, nastavlja li Domovinski pokret i u kom smjeru dalje te razgovore. Uvažavajući naravno sve druge partnere, ne ucjenjujući nikoga, ali ne dozvoljavajući niti da se sami dovedemo u nekakav podcjenjivački položaj, omalovažavanje nekako bilo koje vrste, apsolutno mislimo da više od 200.000 birača koji su nam dali povjerenje ne zaslužuju bilo kakav određeni odnos prema bilo kome, tako da apsolutno Domovinskom pokretu igraju sva tri potencijalno moguća scenarija, to je i da sastavljamo većinu, i da budemo u oporbi, ali i da idemo na nove izbore, s tim da jasno i glasno moram reći, naš odabir je da budemo konstruktivni partneri, da koliko god je moguće sudjelujemo u kreiranju politika u Hrvatskoj, međutim, kako sam rekao, nisu na strane druge opcije, znači apsolutno bilo kakvo silovanje, ucjene, podcjenjivanje, stavljanje u nekakvu drugu klupu, da budemo nekakav potrčko bilo kome, apsolutno mislim da se već dovoljno dugo znamo i karakterno i po političkom putu i jednostavno to Domovinski pokret nije i neće sebi dozvoliti i zbog svojih vrijednosti, ali i zbog birača koji su nam poklonili povjerenje. Premijer je sa točno ove pozicije prije sat i pol dao istaknuti da je itekako moguće da SDSS i DP budu partneri HDZ-u. Na koji način je to po vama moguće? To nisam vidio sam naslov, nisam uspio pročitati, a još manje protumačiti tu izjavu, znači ipak bi je ja vratio onome koju je izrekao gospodinu Plenkoviću. Za nas je, možete iščitati da dio ovih izjava koje sam govorio za mene osobno, a vjerujem i nas većina u Domovinskom pokretu, to doživljavamo kao omalovažavanje i zapravo negiranje naših početnih stavova. Zato šaljem poruku, kogod krene tim putem, zapravo kreće putem koji nije dobar. Upozoravam na vrijeme, vrlo smireno na to. To su i gospodin Plenković i drugi ljudi, znate da je riječ o stranci kojoj sam nekad pripadao. Nisam se puno promijenio u svom izričaju i prije sam puštao vrlo smireno određene poruke, međutim kad se neke crte prijeđu, mi donesemo odluku i ostanemo čvrsto pri svojim pozicijama. Te lekcije su trebale biti naučene davno, ukoliko ima dobre volje, ali neću prejudicirati. Ja se nadam za dobrobit Republike Hrvatske da su te lekcije naučene. Ukoliko nisu, imat ćemo nekakve druge scenarije, barem što se tiče Domovinskog pokreta. I tu je stvar kristalno jasna što se nas tiče. Znam da ste za HRT spomenuli, no molim vas za sve ostale medije, deratifikacija Istanbulske konvencije, premijer je također rekao da je nemoguće pitanje. Ja doista sebi neću dozvoliti govoriti o točkama iz našeg programa i pregovaračkoj poziciji Domovinskog pokreta iz korektnosti prema Domovinskom pokretu, ali jednako tako prema i partnerskoj strani s kojom razgovaram. Bez obzira radi li se o SDP-u, Mostu ili HDZ-u. Dakle, ono što sam govorio načelno i mnogi od nas i ranije, Domovinski pokret će doći svjestan da je pregovarački proces, ukoliko želimo da bude uspješan, da on zahtjeva kompromise i nećemo doći sa stavom, gledajte, ovo su naši pet točaka, uzmi ili ostavi. Ali ćemo doći sa pet točaka i pokušati se dogovoriti i ostvariti njih tri ili četiri ili dvije. Idealno i težit ćemo da bude pet od pet, ali svjesni da
svako partnerstvo zahtjeva kompromis. Dakle, pozicije gdje se javno komunicira što je prihvatljivo, što je neprihvatljivo i ukoliko se krene sa pozicijama da a priori sve što bilo koja od strana koje pokušavaju ući u nekakvo partnerstvo budu iznegirani kao prijedlozi, jasno vam je da je to put koji vodi svemu samo ne dogovoru i međusobnom uvažavanju. To jasno da nije put Domovinskog pokreta i jasno da se mi svojih stavova ne možemo odreći u potpunosti, ali ono što možemo u jednoj kompromisnoj situaciji sa bilo kim uvažiti dijelove našeg programa, dijelove obećanja koje smo komunicirali prema javnosti i dati priliku naravno i Domovinskom pokretu da ostvari ono za što je dobio mandat, a to je da izvrši korekciju politika koje su do sad bile zastupljene u Republici Hrvatskoj i na taj način priznati i nas kao ravnopravnog partnera, a bome i birače koji su nam poklonili povjerenje zbog onoga što smo komunicirali i zbog onoga što jesmo. Ukoliko tu imamo samo negaciju, čistu negaciju, onda je jasno da je negacija i odgovor sa strane Domovinskog pokreta i ukoliko na svim stranama doživimo negaciju, mi smo u oporbi ili smo u novim izborima. To je, otprilike sam evo, o tome pričao cijelo vrijeme, ali evo, možda nije loše da ponovimo radi drugih, kako ste rekli. Hvala vam svima na dolasku. 9 je, moramo na predaju. Može i za nacionalne televizije u jednom pitanju. Kada govorite o tim, dosta se govorili o predizbornoj kampanji, možda malo gradirate. Govorili ste i o iseljavanju, i o demografiji, o migrantima, i o, ne znam, procesuiranju nakon zločina. Možete li naznačiti koje vam je tih pitanja najvažnije na kojem ćete insistirati ako postavite dobro osjećanje? Sva pitanja su važna, prioritet, dakle, ne zato što bi mi to tako htjeli, ali prioritet kako smo komunicirali je demografski slom Hrvatske. Dakle, revitalizacija pod svaku cijenu, to je nešto na što smo kao stranka reagirali i po objavi službenih rezultata Državnog zavoda za statistiku, a tiču se popisa stanovništva iz 2021. kad smo zazivali vladu nacionalnog spasa, su te brojke toliko traumatične da zahtijevaju promptnu, hitnu reakciju i zapravo stavljanje na kup svih znanstvenih, stručnih, političkih i svih drugih snaga. Tako da to je jedan od naših prioriteta i prioritet broj jedan, ali apsolutno zanemariti sve ove druge točke nam je strano. Dakle, apsolutno ne vidimo problematičnu poziciju da po pitanju ratnih zločina s bilo kojom strankom na političkoj sceni u Hrvatskoj imamo različita mišljenja. Znači, procesuiranjem ratnih zločina, ja se nadam da ne postoje političke opcije koje imaju s tim problem, ali ste u pravu, prošlost i proteklih 30 i nešto godina me u tome duboko razuvjeravaju. Hvala vam svima na dolasku. Hvala.